I pozdrav svima dragi moji YouTube-ovci, dakle dobro došli u moj najnoviji klip. Nije me bilo 7 dana zbog radi, zato što jednostavno snimio sam tutorial kako se, znači kako je Facebook. YouTube mi je to uklonio i smatram da je to korektno sa njihove strane. Međutim, to nije sad bitno. U današnjem klipu uradit ćemo dakle test koji se zove Kalif. Dakle, kao što možete da vidite ovdje, piše Kalif. Ovo je tečnost koja tjera mačke i pse od recimo tipa da vrše nuždu na nekom mjestu, pa sve do toga da vam ne grizu vaše predmete i da ne grizu neke stvari koje vi ne bi željeli da grizu. Recimo obuću i slično, znači neki drveni namještaj, dušek, nije bitno, znači. Da vas upozorim, znači ovo smrdi baš onako kao benzin, međutim to se izvjetri ono, ali je fora kad se izvjetri, ostane i dalje, znači na toj površini na koju ste nanijeli. I evo ga ljudi, dakle sad ću vam pokazati na ovom primjeru, znači imamo ovdje letvicu i sad drži kolje, ajde, drži, ajde, drži ga. Znači evo, kao što vidite, ona to drži sad ono bez problema. Ne, pusti kleja, okej. I sad šta se dešava kad našpricamo sa ovim, znači evo, možemo našpricati kako hoćemo, možemo staviti na nešto, dakle evo kao što vidite nakapano je. Drži kleja, ajde, drži. I eto ljudi, kao što ste vidjeli iz jednog banalnog primjera, znači kako da odviknete vašega psa da radi tako to, meni je moj recimo Rocky, moj Stafford što imam, znači ovdje mi je uzeo potrgalo sa druge strane, što kod vrata, jednostavno ono, to je takav je temperament kod njih, zato to i radi. Inače ovako, ako ne želite da vam životinja vrši nuždu u kući, znači našpricajte slobodno čitav pod sa tim. Još jednom da vam pokažem ovo, dakle Kalif, ne znam koji je ovo jezik iskreno, da ovo je italijanski jezik. Udaljava u kratkom vremenu pse i mačke, miševe i druge životinje tako iz kuća, znači dobro je za, mislim, više namjensko, evo tu je moja Luna također. Hvala vam na gledanju ovoga klipa, mi idemo da grmimo još jače sa klipovima, tako da pozdrav do sljedećeg puta.